Naša djeca nisu naša. Ona dolaze kroz nas, ali ne od nas. S nama su, ali nam ne pripadaju. Možemo im dati ljubav, ali ne i misli, jer ona imaju vlastite misli. Njihove duše borave u sutrašnje kući, koje ne možemo posjetiti niti u snovima. Možemo se truditi da budemo poput njih, ali ne možemo njih tražiti da budu poput nas. Jer život ne ide unatrag, niti se zaustavlja na prekjučerašnjici. Drugim riječima, stigli su novi klinci. Zovu ih indigo djecom. Tko su oni? Kako ih se može raspoznati? Kako se treba prema njima odnositi? Ništa od toga ne znam, ali znam da slijedi još jedna boja sruba znanosti. Gospođa Maja Mašturić, ravnateljica je Siriona, Centra za očuvanje prirode i zdravlja, u kojem smo joj snimali razgovor koji slijedi. Gospodin Johannes Matisen, umjetnik i pedagog, profesor je na Valovskoj gimnaziji u Beču, a održao je velik broj seminara na temu indigo djece. Gospođa Mašturić, možete nam reći što su to indigo djeca? Kako ih se opisuje, kako ih se definira? Indigo djeca su nova pojava u životu na planetu Zemlji. Nova pojava u smislu evolucije ljudske vrste i pokazatelj da je čovječanstvo napravilo iskorak u novom smjeru koji za sada možemo samo naslućivati. To su djeca, odnosno ljudi koji imaju boju aure, tamno plave, odnosno indigo boje, što je potpuna novost. To je utvrđeno sredinom 70-ih godina, a nakon nekoliko godina praćenja pokazalo se da se pojava širi i od onda se promatra kroz alternativne sustave i uglavnom se primijetilo da se kumulira, povećava broj te djece, tih ljudi na planetu, a karakteristični su, ta djeca su karakteristična po tome što imaju potpuno nov oblik ponašanja, što zbunjuje ljude koji ih odgajaju, roditelje ili odgajatelje, i u tom smislu će biti potrebno prilagoditi, transformirati ponašanje. Ima li kakvih spoznaja o tome tko je prvi i kad uopće lansirao taj termin indigo djeca? Pa to je došlo samo po sebi, budući je ta boja se nametnula. Gospođa Nancy Ann Tape, Amerikanka, ona ima sposobnost da vidi boje aure i po tome može procijeniti koji je zadatak tog čovjeka u ovom životu. Primijetila je prvo da se neke boje u auri gube. Očekivala je dolazak novih boja, međutim se pojavilo dijete koje je tako potpuno obojeno i to je nagovještaj da nove kvalitete na planetu, a odnosi se više na cjelovitost života. Mr. Matisen, in these books and lots of other books, it says... Gospodine Matisen, u ovoj knjizi i mnogim drugim knjigama piše da se indigo djeca sjećaju svog života prije života. Što to znači? I think it means that they are not so strongly... Mislim da to znači da nisu potpuno utelovljeni u svoje tijelo i da zato njihovo sjećanje obuhvaća i njihov život prije nego što su došli na zemlju. To također znači da oni izvješćuju o svom postojanju prije života. Sjećaju se kako su se osjećali dok su živjeli kao svjetlost okružena različitim bojama. Mogu govoriti o putovanju na kojem su se spuštali prema planetu. Mogu opisati i kako su tražili svoje majke i očeve. To su činili promatrajući različite boje aura. Na primjer, jedno indigo dijete, Flavio iz Argentine, opisao je kako je, približavajući se planetu u obliku svjetlosti, vidio različite aure oko žena. Zelenu, plavu i narančastu. Odlučio je ući u narančastu auru
jer je osjećao kako je to prava majka za njega, kako će mu ona pružiti potporu i neće ga poslati u običnu školu. But very often mothers of these indigo children, as we heard, are telling... Kao što smo čuli, indigo djeca kažu, ovo je prava majka za mene. No, majke bi mogle pomisliti kako to nije pravo dijete za njih, jer uvijek postoje problemi. Kako bi roditelji trebali pristupiti problemima s indigo djecom i kakvi su to problemi? I think the first problem is how they report during the birth. Mislim da je glavni problem način na koji oni to objavljuju tijekom rođenja. Malo prije porođaja majke osjećaju potpunu promjenu osjećaja. Osjećaju proširenje svoje aure, svog fizičkog tijela. Dezorijentirane su, pa stoga su na neki način i prestrašene. Pitaju se što se s njima događa. Nakon porođaja, tijekom prvih nekoliko mjeseci i godina, ta nova vrsta djece predstavlja im izazov. Kad se rode, ona majku pogledaju u oči poput odrasle osobe. To nije uobičajeno. Djeca obično promatraju nebo, sredinu, ne usredotočuju se na jednu stvar. No prava indigo djeca gledaju ravno u oči. Indigo je dakle u nekim slučajevima možda samo drugi naziv za pojave koje se inače danas prepoznaju kao problematično ponašanje, a to su pak oni kojima se bave defektolozi. Ostaćemo još malo kod tih stručnjaka za svakakve poremećaje, a Matej Crnogača ih je posjetio u prvoj instituciji u Hrvatskoj koji je cilj pomoći indigo djeci, a zove se Indigo Kristalni most. Pogrešno je svrstati termin indigo djeca u novu terminologiju i smatrati kako je to naziv za neku novu generaciju djece sa specifičnim psihofizičkim karakteristikama. Naime, prva generacija indigo djece vraća nas u 50. godine prošloga stoljeća. To su danas odrasli ljudi koji su rođeni 58. godine. Ta prva generacija je, računa se, negdje trajala 10-ak godina. Iza nje je došla druga generacija i po svojim osnovnim karakteristikama oni su u mnogo čemu slični. To su osobe koje su se od ranog djetinjstva u obitelji, u školi, u svom okruženju osjećale uistinu drugačije. Često su nosile jedan snažan osjećaj da ne pripadaju niti obitelji, niti mjestu, da su rođene u pogrešno vrijeme. Teško su nalazile osobe koje su im slične, imali su izuzetno jedan težak proces odrastanja, težak proces ulaženja u adolescenciju. 80. godina rađala se treća generacija indigo djece. Danas su to mladi ljudi koji su tek zakoračili u samostalni život. Ova treća generacija indigo djece ima slab zaštitni omotač energetski i izuzetno su podložni utjecajima iz vanjskog okruženja, imaju lošu takozvanu obranu i njihovo ponašanje djeluje rasuto, raspršeno i često im ponašanje nalikuje na hiperaktivni poremećaj. Indigo djeca četvrte generacije rađala su se 90. godina prošlog stoljeća. To su djeca koja su stvorila popriličnu zbrku u svojoj okolini. Svojim postupcima i izražavanjem često su zbunjivali roditelje, odgajatelje i nastavnike. Problemi ove djece koji su najizraženiji u ovoj generaciji, u četvrtoj generaciji indigo djece, u stvari mogu početi jako rano. Stručnom terminologijom možemo ih objasniti kao rane regulacijske poremećaje. Poremećaji mogu početi u najmlađoj dojenačkoj dobi, u ranom predškolskom uzrastu, kao problemi u poremećaju spavanja, neutješnog plakanja, problemi kod hranjenja. Problemi najčešće nisu rano prepoznati, roditeljima se ne pruža adekvatna pomoć i problemi u kasnijem uzrastu najčešće prerastaju u jedan od stvarnih poremećaja koje možemo zvati poremećaj socijalnog kontakta.
ili poremećaji dječje autonomije. Krajem prošlog stoljeća rađala su se indigo djeca 5. generacije. Ta djeca nemaju izraženu hiperaktivnost kao djeca 4. generacije, već su izrazito osjetljiva i povučena u sebe. To stručnom terminologijom možemo nazvati pasivnim oblikom poremećaja socijalnog kontakta. To su djeca koja učestalo poboljevaju, često im je dijagnosticiran autistični sindrom ili poremećaj koji se zove Aspergerov sindrom. I odgajatelji u vrtićima i nastavnici u nižim, naročito u nižim razredima osnovne škole se sigurno susreću sa velikim brojem djece koja imaju slične probleme i zasigurno trebaju i vjerujem da traže pomoć. Roditelji pokušavaju spasiti ovakvu narušenu dinamiku u obiteljskom okruženju, imaju velikih problema u komunikaciji sa svojom djecom i obzirom da ne postoji sustavan način za pomoć u određenim problemima koji izlaze iz poznatih okvira, roditelji često ulaze u začarani krug zbog nemogućnosti da uspostave čistu komunikaciju sa svojom djecom, pa se često dešava da pojačano stimuliraju dijete, da u komunikaciji sa djetetom preuzimaju jednu dominantnu ulogu. Ako dijete ima bilo koji od navedenih problema, može mu se pomoći. Individualnim pristupom i specifičnim terapijskim metodama svakom se djetetu može olakšati komunikacija s najbližom okolinom. Terapijski model u radu sa djecom u svojoj osnovi ima cjeloviti holistički pristup, što znači da u radu sa djecom neminovno se radi i sa roditeljem. Rad je baziran na šematskoj terapiji koja u razgovoru sa roditeljem uvodi roditelja u jednu promjenu obrazaca ponašanja, u učenje adekvatnih komunikacijskih obrazaca, u napuštanje starih obrazaca komunikacije i pokazuje smjernice kako da se smanji tenzija, kako da se smanji količina grešaka u komunikaciji, kako da se roditelj nosi u komunikaciji sa odgajateljima u vrtiću, u svom bližem okruženju i tako dalje. Rad sa djetetom je baziran na terapiji pojačavanja senzornih funkcija. Dio terapije se koristi tehnikama kraniosakralne masaže, segmenti refleksoterapije, terapije glazbom, terapije bojom. Djeci je potrebno pronaći način kroz koji bi se oni izrazili. Ovo su izuzetno darovita djeca i često su talenti dominantni na području likovnosti, stvaralaštva, izražavanja. Svu potrebnu pomoć i savjete roditelji i djeca mogu pronaći u udruzi Indigo Kristalni most. Udruga je osnovana prošle godine u 4. mjesecu. Prema tome mi smo još vrlo mlada udruga i radimo na povezivanju sa udrugama diljem Europe. Najpoznatiji rad vani je u Velikoj Britaniji. Radimo na povezivanju sa njima. U skoroj budućnosti planiramo i okrugli stol napraviti gdje bi pozvali roditelje, nastavnike, znači ljude koji se susreću sa takvom djecom profesionalno i osobno.